Više od 756 tisuća eura vrijedan je projekt pod nazivom Prekogranični put zajedničke kulturne baštine između plemića i seljaka kojeg vodi slovenska općina Majšperka, grad Lepoglava i općina Bednja zastupaju hrvatske partnere ovog prekograničnog Interreg projekta. Cilj mu je objediniti sve raspoložive resurse i znamenitosti i oblikovati ih u zajedničko prekogranično odredište. Ovaj projekt uvodi zajedničko upravljanje zajedničkim prekograničnim turističkim odredištem što omogućuje učinkovito utvrđivanje konkurentne prednosti na četiri lokalna odredišta i područja, kulturna baština, arhitektura, tradicionalni obrt i kulinarstvo u vezi sa sakralnom baštinom. Iz tog je razloga potrebno objedinjenje cjelokupne turističke ponude, ostvarivanjem konkurentnosti i razlikovanjem ove turističke ponude na turističkom tržištu ističe zamjeni gradonačelnika Hrvoje Kovač. U pripremi su i dva nova projekta za isti fond Europske unije, čime Lepoglava nastoji smanjiti proračunski pad u ovoj godini.